Ja vas trebam oko stadiona na Poljudu, odnosno novca koji je sad Grad Split dobio vezano za stadion, isplata ide u iznosu od 600.000 eura, ali moglo je to biti i više, ali tako bilo je u proračunu predviđeno nekih 13 milijuna ako ne griješim. Moje pitanje je, obzirom da ta sredstva ove godine nisu iskorištena, vjerojatno neće ni biti, prenose li se u sljedeću i kako će ići sad taj ritam financiranja? Ovako, kao vlada pokazali smo maksimalnu otvorenost i spremnost da pomognemo gradovima i Splitu i Zagrebu u rekonstrukciji ili izgradnji novih stadiona kako bi naši građani imali prilike uživati u nogometnim predstavama sa najkvalitetnijim mogućim uslugom, a isto tako kako bi naša nacionalna reprezentacija imala priliku imati svoj uvjetno rečeno nacionalni stadion u nekoliko glavnih gradova Republike Hrvatske. I to smo proveli kroz nekoliko različitih postupaka. Prvo sa prvim korakom novim zakonom o sportu, nakon toga proglašenje stadiona Poljud i Maksimir kao sportskim građevinama nacionalnog interesa i kao takvog smo osigurali posebnu proračunsku stavku, o tome već vrlo jasno i kontinuirano komuniciramo, sada više skoro godinu dana. I ta sredstva smo osigurali u tu namjenu. Da, točno ste postavili pitanje. Dakle, ove godine mi smo u proračunsku stavku osigurali nešto malo manje od 14 milijuna eura koja je trebala ići u tu namjenu i mi smo sukladno toj aktivnosti raspisali i javni poziv koji smo napravili tokom ovog ljeta gdje smo stavili na raspolaganje ta sredstva gradovima Splitu u Zagrebu. E sad tu dolazimo do jedne različite situacije jer nisu u istoj situaciji grad Zagreb sa Maksimirom i grad Split sa Poljudom. Što se tiče grada Splita, grad Split se prijavio na natječaj i na natječaj je predložio dokumentaciju, odnosno zatražio sredstva u nešto malo većem iznosu od ovoga koji je dodijeljena, ali ovo su bila opravdana sredstva i to su sredstva koja su dodijeljena kao za izradu projektne dokumentacije, dakle projekta rekonstrukcije odnove cjelokupnog zahvata koji se provodi u prostoru i mi smo naravno vrlo rado upravo na tragu naše i strategije i onoga u što smo usmjereni, a to je da isfinanciramo, odnosno sufinanciramo ulaganje u te stadione, ta sredstva odobrili. Naravno da je zahtjev bio za puno većim iznosom, mi bi dodijelili iznos do potpunosti iskorištenih ovih sredstava, dakle nešto malo manje od 14 milijuna eura koji smo imali na raspolaganju. Nažalost, grad Split nije bio spreman u vidu ni sa građevinske dozvole, ni sa nekim konkretnim radovima da se ta sredstva povuku, ali mi ćemo podjednako kao što smo osigurali sredstva u ovoj godini, osigurati sredstva ponovo i u sljedećoj godini i nadamo se da će itekako biti spremni. Stojite iza njega, ali to neozbiljno. Ja ne znam, kažem, ne znam te podatke, niste me sad to pitali, ne znam. Pratite sigurno u medijima, informiraju vas, dakle to se dogodilo. Je li to neozbiljno lagati na taj način? Postavit ćete pitanje njemu, ali ja bih vas samo zamolio da ovo što sam sada rekao, da stavimo to sve skupo na zajednički kontekst, nemojmo izdvajati. Ovo je velika slika, u toj velikoj slici se govori jako puno negativnih stvari koji nama štete. Štete međunarodnom položaju Republike Hrvatske, štete odnose sa našim saveznicima koji smo dugi niz godina stvarali i radili. I to je činjenica. U tom odnosu se događaju jedan cijeli niz neprimjerenih izjava, cijeli niz neprimjerenih poruka koje se šalju i u svemu tome se pretjera. Uistinu se pretjera. Ipak se slažete dakle da je neprimjerena bila izjava gospodina Grlića Radmana? Ne, nisam to rekao zato što nisam čuo tu izjavu. Ja ću pogledati nakon ovoga sada vaše pitanje, sve to skupa što se po tom pitanju događalo i govorilo. Ali nemojte zdvajati taj jedan dio iz konteksta. Stavite to u kontekst svega ovoga što se radi. Jer pazite, ne može sve biti na prodaj. Ne možete vis-a-vis svoga političkog probitka, eventualno boljeg plasmana na izborima, u ovom slučaju za predsjednika države, dovesti u pitanje praktički napore, vanjsko-političke napore države od prvog dana neformiranja na kojem su svi mainstream političke stranke, svi najvažniji politički dionici u ovoj državi jako dugo i jako strpljivo radili. I gospodin Primorac je u kampanji. Ako to dovedete u pitanje i ako sad na taj način najdirektnije moguće kršite i stvarate probleme sa našim saveznicima, onda je logično očekivati da će se dogoditi neki disonantni tonovi u drugom smjeru koji će biti na tragu toga. Dakle, kada stavite tu jednu negativu, kada stavite i kada realno postanete rodonačelnik takvog narativa, takvog načina komuniciranja, onda je realno sve postaje moguće.